Čestitka na uvjerljivoj pobjedi, evo to je ona terapija koja je sigurno bila najbolja za ono što se dogodilo u Vinkovcima. Evo dva tjedna, možemo reći, ste se zavukli u dvoranu i evo sad smo vidjeli plod, jedan zaista odličan pristup. Pa onako kako smo i rekli nakon Spačve da će nam dobro doći taj tim Vik, da napravimo jedan reset i da uđemo u dvoranu i jednostavno treniramo 10 dana u komadu. Evo i danas smo mogli vidjeti jedan nekse koji svi priželjkujemo vidjeti, jedan lepršavi, brzi nekse sa sigurnim vratarima i onda to izgleda ovako lijepo. Dobra, jedno razdoblje u igri Varaždina ili loše u našoj igri, ali onda smo napravili jednu strašnu seriju i stavili nekako stvari na svoje mjesto. Pa da, utakmica je krenula dobro za nas, onda smo napravili 2-3 vezane tehničke greške u tranziciji, ali evo ga, car nas je prvo povreme jako dobro držao na životu i onda kad golman dobro brani, igrači u obrani, odnosno u tranziciji, odnosno u napadu, dobiju sigurnost. I evo, mi smo to danas jako, jako dobro koristili. Svih 60 minuta rotirali smo sve igrače, držali smo jako visok ritam utakmice i slomili smo Varaždina sredinom prvog poluvremena. Nema vremena puno za odmor, opet se vraćamo onaj ritam. Točno, idemo dalje u ritam. Utorak, subota. Idemo za Novi Sad sad. Odigrati jednu pravu mušku utakmicu i ostaviti jedan jako dobar dojam i nadamo se ovako izmijeniti kao i danas. Sigurno će to biti potrebno, evo još dvije utakmice ove evropske, vjerojatno je u glavama da se, nažalost, moramo prositi na najbolji mogući način. Uvijek i svaku utakmicu, bez obzira, uvijek se igra u nešto, uvijek se igra u taj ponos, uvijek se igra u dojam, uvijek se igra u dobru igru, tako ćemo i mi svakako utorak bez ikakvih kalkulacija ići pokušati pobijediti Vojvodinu. Neka bude tako, puno uspjeha. Hvala vam.